Dobrodošli u 13. Sretni 13. Ovog puta ću vam pričati priču, zato načulite uši. Moje ime je Tihana Dragičević. Mi se nalazimo na 13. metodi samocoachinga u serijalu 3O. Danas smo na drugom O, oprosti. Bavim se coachingom i osobnim razvojem više od 10 godina i mislim da će vas zanimati ono što imam za reći danas. Dakle, jednom davno, jeste se udobno smjestili? Naslonite se, dignite noge i priča može početi. Dakle, jednom davno bila jedna princeza. Živjela je u prostranom dvorcu i uživala u šarolikom šumarku oko njega. Svoje vrijeme je provodila zabavljajući se sa šumskim životinjama i smijući se sa svojim ukućanima u dvorcu. Jednoga dana dogodilo se nešto posve drugačije. Na putu do zdenca gdje obično ide popiti vode, srela je princa. Čim su se ugledali, oni su se zaljubili jedno u drugo i od tog trenutka njezin život je zaista bio bajka. Tu i tamo napravila bi koji kompromis. Ići će nedjeljom i praznikom na ručak u njegov dvorac iza 7 brijega. Tu i tamo bilo je trzavica. Recimo, često je princ ostajao u lokalnoj krčmi dugo i nakon toga joj se baš ne bi posvećivao, nego bi samo išao spavati. Tu i tamo bilo je i svađi, kada bi mu recimo po 100 put rekla da konja veže u istočnoj štali, a ne ispred dvorca. Ili da svoj štit i mač ne ostavlja tamo po foajeu, nego da ih stavi na mjesto. Oni nisu živjeli sretno do kraja života. Živjeli su jedno vrijeme sretno, pa jedno vrijeme malo manje sretno, pa nesretno i onda su prekinuli. Tu počinje naša priča. Princeza je jedno vrijeme tugovala što su prekinuli. To je ipak bio velik komad njezinog života u koji se potpuno dala i prirodno je da je uzela vremena da ga otplače. Samo što ta njezina tuga nije prestajala i polako se pretvarala u nešto što ju je potpuno obuzelo i čemu nije bilo kraja. Šta po time mislim? Pa recimo, namjerno bi išla do panja gdje su znali zajedno sjediti da bi plakala. Namjerno je tjerala kraljevski orkestar da svira njihove pjesme da bi plakala. Namjerno je zamišljala da je kraj nje i diskutirala s njim koja joj kruna bolje stoji, da zaboravi i da živi još malo u prošlosti. Naša princeza je malo zabrazdila. Šta ti misliš? Bol je nezaobilazna. Patnja je opcionalna. Nakon što bol prođe, ono što sami sebi nastavimo raditi, rezultira patnjom. Priznali mi to sebi ili ne? Ja sam sada s vama podijelila jedan klasičan primjer s kojim se većina ljudi može poistovjetiti. Ona ne može pustiti. Zapela je. Jedno vrijeme je naravno potrebno da se prilagodi na novu životnu situaciju od tugi. To je normalno i poželjno. I za svakoga to drugačije traje. Međutim, ona sama nastavlja nešto što je prirodno trebalo privesti kraju. Zapela je u svom grču, u svojoj emociji. Jer je jako dugo bila s njim. I prekid s njim zapravo znači prekid sa samom sobom. Onom njom koja je sve te godine živjela i rasla uz njega. Onom naivnom i nevinom djevojčicom koja ga je uzdizala na pijedestal
i gledala ga kao junaka. Onom njom koja možda nije uvijek donosila prave odluke za sebe, ali sve što je činila je s dobrom namjerom. Ponekad bi i sebi naudila iz ljubavi, loveći ga i tjerajući ga da joj kaže da je voli i da je treba. Ponekad bi i sebe stavila na drugo, treće, četvrto, peto mjesto, koliko ih već postoji. Za veći cilj, naravno. Ponekad bi i povjerovala njegovim hladnim i okrutnim riječima, kad ih je tako često govorio. Prepoznajete li već tu princezu u vama? Ovdje pričamo o metodi opraštanja. Opraštanja samim sebi. I ako je stavimo u kontekst metode 3O, o kojoj pričamo, ona je u sredini, između opuštanja na početku i otpuštanja na kraju. Pa je se lako preskoči zapravo i odradi onako površno. To se vrlo jednostavno vidi po tome što na kraju priče to što vas smeta i što želite otpustiti, zato radite metodu 3O, ne možete, zato što ste preskočili meso u sredini sendviča. Kada princeza shvati da nešto zapravo grčevito drži, treba si postaviti pitanje. Evo primjera pitanja koje si može postaviti. Što je to što se bojim pustiti? Za čime žalim? Koji dio sebe skrivam ili branim? I onda pažljivo promatrati koje će joj emocije i slike navrijeti. Sram, krivnja, tuga, ljutnja, bijes, mržnja, gađenje. Vi nastavite niz. One će uspjeti navrijeti jedino ako ste dovoljno dobro odradili prethodni korak. Opuštanje fizičkog tijela. I s obzirom da je sve to o čemu razmišljate emocionalno nabijeno, javit će se emocije. Naši predivni usmjeravatelji koji nas usmjeravaju prema onom gdje naše biće vuče. I to što se princezi pokaže, tu leži ključ. To treba oprostiti. I dobro da je princeza naišla na vas, inače bi se vrtila u svom začaranom krugu godinama. Recite princezi da zapiše ono što opaža, odnosno oprašta. Slušajte sad rečenice. Opraštam sebi što sam se nastavila ranjavati i kad je bol prestala. Opraštam sebi što sam prešutno samu sebe stavljala na zadnje mjesto. Opraštam sebi što sam naivno vjerovala svakoj riječi koju je on rekao. Opraštam sebi što sam se sramila sebe, svojih odluka i mišljenja. Opraštam sebi što sam osjećala krivnju svaki put kad bih htjela nešto lijepo za sebe. Opraštam sebi što sam bila slaba. Slaba donijeti bilo kakvu odluku i pokrenuti se. Opraštam sebi što sam bila tvrdoglava i slijepa, jednosmjerna, što nisam vidjela druge mogućnosti. Dok naša princeza ovo piše, ona ne zapada u samo sažaljenje. Ne. Dok ovo piše, princeza zapravo osvještava ogroman dio onoga što ona grčevito čuva. Otkriva svoje karakteristike kojih se srami, zbog kojih i grize savjest
i koje je bole. Najviše zbog toga što je to sve sama dozvolila. Ali tada nije bila svjesna. Sada vidi. I ona zna da oprost nije nešto što pada s neba, nego je oprost svojevoljna odluka koja prethodi otpuštanju. Oprostiti sebi znači 4 koraka. Prvi korak, osvijestiti kako su naše vlastite akcije prouzročile da se mi osjećamo. Drugi korak, kako smo se mi to točno tada osjećali. Treći korak, zagrliti se svim bićem onako kako samo majka grli svoje novorođeno dijete i dati si ljubav bez obzira na sve. Četvrti korak, biti u toj emociji. Slušati. Nakon što je princeza sve ovo čula i pročitala, nije ništa se dogodilo, ali kad je osjetila čaroliju oprosta, onda kada je napravila korake, shvatila je. Jer oprostiti samom sebi uvijek možemo samo onda kad sebe uspijemo sagledati iz druge perspektive, kad se možemo sažaliti nad samim sobom i dati si ono čega smo bili žedni. Ljubav. A kako se točno do toga dolazi, zna jedino vaše srce. Reći će vam ako ga poslušate. Idući put otpuštamo to što si sada opraštate. Želim vam da živite u vašoj vlastitoj bajci, svjesno, otvorenih očiju i otvorenog srca. Vidimo se sljedeći put. Bok.